situacija možemo reći da u ovom trenutku je dosta dobro na području Bikarca i industrijske zone Podi. Negdje iza 14 sati došlo do požara. U ovom trenutku oko 30 hektara je opožareno trave niskograsline borove šume. 40 vatrogasaca na terenu, dva kanadera su bila, sad je trenutno ostao jedan jer je jedan preusmjeren na područje Kaštela Rudine. I evo, radimo. Znači, ono što je najbitnije, nema za industrijsku zonu Podi, nema opasnosti i to je vrlo brzo sanirano.